Poštovani gledatelji, dobroveče i dobrodošli u još jednu učionicu. Prije 7 dana maturanti su svaki na svoj način, ali uglavnom uz puno vike i veselja, svi proslavili posljednji dan škole. Istodobno organizirana je tradicionalna akcija darivanja krvi, na koju se i ovoga puta odazvao velik broj maturanata. Pa pogledajmo. Obučeni u šarene majice s duhovitim oproštajnim parolama uz pjesmu i zagrljaje s mnogo brašna i jaja te vodenih balona, ali i nešto alkohola, maturanti su obilježili zadnji dan škole. Korzom su tako tijekom cijelog dana prolazile skupine iz svih srednjih škola iz Rijeke, Opatije i Bakra. Gostinska škola Opatija. I što dalje, nakon današnjeg dana, kamo ćete? Faks, matura najprije, onda faks. Kuhar Antonio posao već ima. Šta ćeš raditi, biti ćeš kuhar? A da, to je to, to je najbolje. A pomoć, već dogovoren, imaš već dogovoren posao za ovu sezonu? Da, da. Kamo ideš? U Krk. Ti si uvijek bila tako fina i lagao sam da si balerina. Gimnazijalac Luka će na fakultet. Salezijanska gimnazija. I što dalje nakon što? A vjerojatno na tehnički fakultet. Bravo, a ostali tvoji kolege? A suda mi! Ne znaš ti riječi spojiti. Maturante su na oku držale sve interventne službe, komunalno redarstvo i djelatnici čistoće. Prilično su uredni, kako zna biti. Znači, ima posao, ali puno manje nego od prijašnjih godina. Ali vi ćete biti danas dežurni cijeli dan? Pa im ja, kolega i noćna smjena, u 3 smjene ćemo čisti korzo i to je to uglavnom. Koja je vaša poruka maturantima? Nek što manje prljaju i super. Policija je maturante iz Pomorske škole u Bakru pratila i u autobusu. Zadnji dan je stigao, mislim još 3 tjedna će biti produžna je ovdje, ali nema veze, sretni smo. Ja. Kako ste danas proslaviti? Pa lijepo, evo, 2-3 baklje i tako. Proslava i druženje uz puno brašna, boje, alkohola i pjesme nastavljeno je i kod spomenika oslobođenja. Tu je bio i Paulo iz građevinske škole. Kako ćete danas proslaviti zadnji dan? Najluđe šta možemo. Kako je to? E, to niko neće znati osim nas. Veseli su bili i Katarina i njezino društvo. Upisat ću 4. godinu, ali sad ću slaviti! Sad uživamo, gotovo je! Sada slavim što sam gotova sa 3 godine! Anteja iz Opatijske obrtničke škole već je pronašla posao u struci. Što planiraš nakon škole? Ajoj, iću radit. Mi isto! Što ćeš radit? U wellnessu. Morena i Nina ići će na fakultet. Iako nas je zadesilo ružno vrijeme, mi se osjećamo odlično. I super nam je ovdje! I jedno smo čekali ovaj dan, jer je gotovo, sve je gotovo. Znači, rješeni smo svih muka. A evo što bi voljele. Biti u štiklama i suknjici i odlaziti na posao. I rješavati svakakve zadatke i tako. Probleme. A živjeti u Hrvatskoj ili van? Tu. Obavezno ovdje. Tu i tamo otići na razmjenu učenika i to je to. I super! Mi smo iz građevinske tehničke škole, dizajneri, i evo, došli smo malo tu proslaviti kraj škole napokon i samo fešta. Samo Andri! Samo Andri! Jakovi Leona imaju poruku za sve maturante. Učite za maturu. Da, učite za maturu. Sada, kada ovo sve završi, doma i uči za maturu. Patrik i Karlo znaju gdje će. Idemo na faks, ja idem van, a on će studirati u Hrvatskoj i tako. Zagreb. Samo ideš van? Švicarska, vjerojatno. Puno ljudi mi govore da nakon filozofskog možeš jedino ono postati ili profesor ili tako neka glupost. A ja imam osjećaj da to nije tako jer da filozofski fakultet i dosta proširi vidike u tako nekakvim ili u pisanju ili u književnosti, tako da nadam se ili nekakva novinar ili nekakav pisac recimo ili nešto u tom smislu. Adelina i Katarina iz medicinske škole barem za sad ostaju u Hrvatskoj. Idemo odmah raditi obje. Da. Kamo? Pa nadamo se da ćemo se zaposliti u KBC-u. Znate da se više medicinskih sestara odlazi van, što kažete? Znamo. I to nam je opcija, na primjer Irska,
Znači, razmišljamo i o tome. Kako god bilo, danas su se svi veselili. I oni koji nastavljaju školovanje i oni koji kreću u svijet rada. I nisu previše brinuli o onome što im nosi sutra. Njih gotovo 2400 maturanata u županiji. Ove godine imamo 2396 maturanata, od toga je 707 gimnazijalaca i 1689 učenika strukovnih škola i umjetničkih škola. Dodajmo ovome još informaciju da je državnu maturu prijavilo 80% maturanata, a ispiti počinju 3. lipnja. Do tada, a kad se oporave od današnjeg dana, morat će ponovno zagrijati stolicu. Brašno, voda i baloni samo su dio proslave posljednjeg dana škole. Maturanti su i ove godine na Korzu pekli palačinke u humanitarne svrhe, a 6. godinu zaredom organizirana je i akcija darivanja krvi. Ove godine je 11 riječkih škola odazvalo se, 11 riječkih i jedna bakarska, odazvalo se našem pozivu. U sklopu maturijade prikupljeno je 70 doza krvi, a 131 učenik je posljednje dane u školskim klupama proslavio im odazivom na akciju. Mene veseli posebno što vidim da naše prvo načelo humanosti, humanost je jedno od prvih načela Crvenog križa, se širi i dalje i da maturanti zapravo postaju zapravo sve humaniji i humaniji, organiziraju i sami akcije. A te maturantske akcije bi u budućnosti trebale biti masovnije. Mi bi bili sretni kad bi bilo 10% maturanata koji bi pristupili takvim akcijama. Ne mogu se nikako ja pomiriti da ovdje među i maturantima i među ostalim ljudima postoji nekakva bešćutnost, znači sebičnost, da ne gledamo malo i da drugima treba pomoć, anonimna pomoć. Akciju su i ove godine organizirali Crveni križ i Primorsko-goranska županija. A dok se neki od srednjih škola opraštaju, drugi se u njih upisuju. Evo, mnogi osmašljavi dana muku muče s odabirom škola. O kakvom se stresu ovdje radi i kako im sve skupa olakšati, najbolje znaju psiholozi. A sa mnom je u društvu psihologinja iz gimnazije Eugena Kumičića u Opatiji, gospođa Sanja Bradić. Dobro večer. S njom su u društvu i dvije učenice iz iste škole, Doroteja Šošo. Dobro večer. Ona je učenica prvog razreda jezične gimnazije, te Nina Ćorić. Dobro večer, učenica drugog razreda, također jezične, je li tako? Da. Pa eto, učenici zapravo koji završavaju osnovnu školu, većinom imaju 14 godina, po nekima možda i nisu spremni evo, za tu veliku odluku odabira srednje škole koje može u velike odrediti, je li tako, ostatak života. Šta vi o tome mislite, Sanja? Pa da, to je nekako i neminovno i prirodno, pa od tuda i neka pretpostavka da će za njih upravo to biti stresno, jer trebaju donijeti odluku koja će se negdje odraziti u njihovoj budućnosti, a oni evo sa tim svojim godinama, 14-15, već nekako osvještavaju svoju odgovornost, žele preuzeti i prirodno i razvojno, tako da u svoju svjesnost koliko oni mogu riješiti taj problem sami, koliko im je potrebna podrška obitelji, prijatelja, neće s druge strane biti imuni na mišljenje vršnjaka, u sve to zajedno može se učiniti nekako stresnim nego što bi evo mi koji smo već završili srednju to doživljavali. Mi smo možda već i zaboravili. Eto, i zaboravili tako koliko je to intenzivno, važno. U koliko mjeri to zapravo izaziva stres kod njih? Pretpostavljam i oni su individue, kod nekoga više, kod nekoga manje. Budući zapravo da je to jedna od važnih odluka, prvih važnih odluka koje donosi u životu. Jel? Da, pa to je opet individualno, kao što ste i sami rekli, nekako relativno. Kao što stres općenito za svakoga od nas ima neko različito značenje. Neki će biti skloni da stresnu situaciju prevedu izazov, dodatno se osnaže, nadvladaju taj problem i idu dalje. E, za nekoga će to biti malo ono tvrđi orah, treba tu testirati svoje snage. U principu, kod većine učenika te dobi to bude takva situacija. Ajmo reći stresna, ali je uspješno riješe zapravo prilikom donošenja odluke. Evo, kada budu na čisto, aha, želim ići u tu školu i onda nekako idu u tom smjeru.
Dodatan stres je zasigurno to odvajanje od sredine koju poznaju. Ne, tu dolaze zapravo u novu sredinu, novi učenici, novi profesori, mm-hmm. sve to skupa. Vjerojatno nekim od njih bude previše. Ste li vi imali takvih iskustava? Pa zapravo to, da, isto. Više puta sam u ovih par rečenica spomenula riječ prirodno. Mm-hmm. I to je prirodno. Jer čak se događa neki paradoks da u tim godinama svjesni da se odvajaju od obitelji, od postojećih prijatelja iz osnovne škole, odlaze u novu sredinu i sad se tu treba dokazati, steći povjerenje u nove ljude, u nove prijatelje, nove nastavnike, uopće pohvatati konce uvezano za novi način rada, provjeriti sam sa sobom mogu li ja uopće toliko gradivo, dakle novo i opsežnije savladati, a i dalje zadržati određen uspjeh koji mi je važan i koji me nekako određuje. Tako da to im bude, kažem, zahtjevnije, ali opet i sami to žele, jer se žele tako dodatno dokazati i naravno razvijati jedan novi sloj identiteta, što je opet poželjno. Zapravo jedna velika stepenica im je to u životu, je li tako? Često zapravo dolazi do nekog razmimoilaženja u mišljenjima roditelja i djece, je li tako? Roditelji žele sve najbolje za svoju djecu, možda i nešto što su sami završili pa im se to na kraju ispostavilo dobro, ili neki, možda neku školu za koju oni misle da će im na kraju priskrbiti dobar posao. To svakako može biti uteg za dijete, je li tako? Jedan dodatan. Da, samo na izgled, jer opet oni progovaraju i svoje pozicije i svoje uloge i to je u redu da imaju neko svoje mišljenje, jer sagledavaju tog istog pojedinca naravno kao svoje dijete i tu su prisutne emocije, očekivanje, ona najbolja namjera u većini slučajeva. Naravno, ako govorimo o nekim zdravim odnosima koji vrijede za većinu slučajeva. A onda s druge strane, ako se uspješno ta komunikacija o očekivanjima, dakle i roditeljskim, ali učenikovim, provede i ako oni zapravo dođu na jedan zajednički taj čistac, onda učenik može osvijestiti da to što je na izgled bio uteg i nekako ograničavajući faktor, je zapravo dodatni savjet prilikom odlučivanja. A kažem, važno je da se to uspješno artikulira i da izmijene razmišljanja. Zato je dobro razgovarati na tu temu, što većina i čini. Dakle, važno je kako se i roditelj postavi, da on svoju sugestiju kaže u obliku savjeta, ne u obliku tako neke je. Naredbe. Da. Zato što ako se osjeti upravo to da postoji podrška koja je bezrezervna, dakle u poziciji učenika, da će roditelj biti tu bez obzira na tu odluku, ali da smo je raspravili i da ja kao učenik preuzimam odgovornost da je to, eto, moj odabir i ja ću u trenucima nekih nevolja, prepreka dati sve od sebe da to premostim. Ako to bude previše, potražit ću pomoć prvo roditelja, vršnjaka, na kraju krajeva i psihologa. Onda je to sve izvedivo. Evo da malo pitamo za iskustva i naše gimnazijalke. Dorotea, ti si učenica, evo rekli smo, prvog razreda. Tebi je sve još vjerojatno svježe. Evo reci nam, kako si se ti odlučila za ovu školu i da li je to bio težak odabir kod tebe? Pa je. Trebalo je vremena da se odlučim da li ću ići strukovnu ili gimnaziju. To je bilo malo stresno odlučiti se, ali zadovoljna sam sa svojim odabirom ove škole. Bolje je otići u gimnaziju i još se odlučiti malo šta želim kasnije, da ne pogriješim ako upišem strukovnu. I ne znam, bolja je matura u gimnaziji, ne znam, ja sam jako zadovoljna sa svojim odabirom, tako da. Da li ti okolina možda savjetovala nešto drugo? Pa, naravno, dobila sam savjete od svojih roditelja, ali ja sam se sama odlučila za svoju školu i To je bila tvoja odluka? Da, tako je. Evo, pričali smo malo prije o tom rastanku od osnovne škole. Da li je tebi teško pao taj rastanak, recimo? Pa je, da, ali novi prijatelji, nova škola, nova okolina. Dobro je dobiti tu neku novu okolinu oko sebe i upoznati nove ljude i dobro je došla ta promjena. Treba malo pomicati granice s vremena na vrijeme, je li tako? Nina, evo, kao su tvoja iskustva, ti si učenica drugog razreda. Da li si ti od uvijek znala da ćeš ići u gimnaziju? Pa ne znam, baš mislim, danas je ta gimnazija aktualna, jer nakon te gimnazije možeš ići na bilo koji faks ako dobro prolaziš, a dok za nekim strukovnim školama je malo teže upast na neki bolji faks.
A ja nisam ni sama znala šta bi, di bi, i onda kao gimnazija to mi je nekako najbolja opcija. Imala sam solidne ono ocjene i mama mi isto tako nekako imali smo istu, dijelili smo isto mišljenje, pa na kraju sam završila u gimnaziji i baš sam htjela ciljati na tu jezičnu gimnaziju. I danas sam tu, ja ću jezičnu gimnaziju pati i super mi je, zapravo mi je ono, super mi je okolina i zapravo sam sretna sa svojim odabirom, definitivno. Ne bi se sad mogla zamisliti u nekoj drugoj strukovnoj školi, a to da mi je rastanak kod osnovne možda kao fali ili nešto da mi je teško palo, pa šta ja znam, i nije toliko, nisam imala neke, mislim imala sam dobro društvo u osnovnoj i stvarno mi je ono bilo super i na prvu, ono nekako prvo polugodište u prvom nazadu dok se još privikneš, dok ti to sve nekako novo i svježe, jer su ili novo društvo, novi profesori, sve nekako novo, ali kasnije je to već ono, nova ekipa, novi profesori, zaboraviš na osnovnoj i stvarno više nije mi neki... Brzo si se prilagodila. Da, brzo sam se, da. Da li možda na tvoju odluku utjecala i činjenica koliko će zapravo djece iz tvoje škole, iz tvog razreda upisati tu istu školu? Ne, ja sam baš htjela se maknuti čao od njih. Meni baš, mislim, ne da su to loši. Da, htjela sam baš ono novu ekipu, novo društvo. Ne zato što je bilo stara ekipa loša, ni ništa, nego zato što sam htjela nekako... Ja volim nova poznanstva, novo prijateljstvo stvarat, pa ono, nisam htjela da neko... Nekako sam baš htjela novo društvo, da. Sanja, pretpostavljam da je to i najbolje tako, je li tako? To je ovo što sam i malo prije rekla. Dakle, s jedne strane to odvajanje sa sobom povlači jednu tu brigu, hoću li se snaći, kako ću se snaći, na što ću sve naići. I onda mi često na taj dio nalijepimo etiketu stresa, ali opet je premostivo i rješivo jer žele se dokazati i u redu je. Dakle, žele upoznati novog sebe uz te nove prijatelje i uz nove situacije koje su neminovne. I kad se već spominje stres, dakle, on ne znači nužno nešto negativno, baš naprotiv, ako je neka dozirana, ako je on doziran, ako je umjeren, onda će možda i ono nešto novo i dobro izvući iz nas. Evo, pa tako vrijedi i za taj period, dakle, prvog razreda srednje škole. Ja, na primjer, primjećujem da tijekom prvog polugodišta kao da se nastavi ta neka inkubacija odluke. Znači, jesam li napravio dobro, jesam li dobru odluku donio, i to je opet dobro. To je u redu jer pokazuje neki vid propitivanja, evo, svojeg djelovanja, svojeg razmišljanja, testiramo evo svoje mogućnosti i to je zapravo dio osobnog razvoja. Da li se djeca mogu predomisliti? Recimo, upišu neku školu i sad kaže, ja ipak tu više ne bi, evo, upisao bi nešto drugo. Mogu, da li se to događa? Da, mogu i to se događa, to je od uvijek i postojalo, postoji i postojaće. Tako da postoji mogućnost da tijekom polugodišta, ako se dođe na tu ideju, može se to napraviti, ali naravno uz informiranje te druge škole koju bi se učenik prebacio. Važno je naglasiti da ta odluka o promjeni ne povlači sa sobom pitanje da će se to uistinu dogoditi, jer treba proći i prethodne razgovore, uputiti zahtjev, ovisi o izboru, dakle, učenika za tu drugu školu. Tako da postoje još neke procedure koje treba proći i zadovoljiti. Negdje sam pročitala da postoje neke službe za profesionalnu orijentaciju. Jeste li vi upoznati s time da se učenici mogu njima obratiti ukoliko stvarno ne znaju evo za što bi oni bili? Pa, mogu se obratiti psiholozima u okviru Zavoda za zapošljavanje. Na primjer, to je najjednostavniji način. I onda, evo, maturanti su imali tu priliku koji su dvojili koji fakultet upisati. A onda, naravno, ako se konzultiraju sa stručnjacima, mogu dobiti neke prave informacije o svojim sposobnostima, interesima, mislim na profesionalne interese, i tako sebi olakšati odlučivanje. Jer važno je naglasiti da, ali to su evo i djevojke potvrdile, da je ta odluka njihova. Dakle, i kao kod osnovaca koji će postati srednjoškolci i kasnije, pojedinac je taj koji donosi odluku, tako da, a važno mu je u tom procesu pružiti sve dostupne informacije. Evo. Dakle, što biste vi ovako generalno, neki generalni savjet dali osmašima, kako da oni na najbolji način odaberu što je najbolje za njih?
Pa da osluškuju važne ljude, naravno da sa roditeljima otvoreno razgovaraju o svojim željama i o strahovima, jer u tom procesu donošenja odluka, u bilo kojem procesu donošenja odluka, neke emocionalne blokade koje imamo nas, mogu nam zamagliti upravo to. Vidimo li se u tom nekom poslu, u toj nekoj situaciji ili ne. I važno je o tom otvoreno razgovarati. Ako je potrebno potražiti mišljenje psihologa u okviru profesionalnog informiranja, popričati naravno sa vršnjacima, iako su, evo, Nina je spomenula da nije pod utjecajem svojih vršnjaka upisala, ali ako čujem mišljenje, aha, negdje mi se presloži, imam to u vidu kako me drugi vide, to isto negdje može biti dragocjeno, ali na kraju balade, ja kažem, biti svoj i donijeti odluku samostalno, jer će to biti imunitet kroz sve te stresne situacije i nevolje. Evo. Cure, evo, što biste vi ovako bazirano na vašem iskustvu savjetovale osmašima, evo, koji sad razmišljaju u koju školu da idem, koga da poslušaju, čime da se vode? Pa neka slušaju, znači neka prate svoje mišljenje, neka slušaju, znači, svoje srce, kako bi se reklo, i ono što oni smatraju da je pravo i ono što njih zanima, da to upišu. Znači, ne da im neko soli pameti, da im govori što da upišu, pogotovo čak i ako su to njihovi roditelji. Mislim da roditelji nisu te osobe koje bi trebale upravljati njihovim, mislim, životima na neki način, nego baš ono što njih zanima, bez obzira, danas je full pitanje o tome kao da li će naći posao, oće ne, nakon srednje, ali ja sam sigurna da uvijek, da i ako odu negdje van, da će naći posao i tako dalje. Tako da samo nek slušaju ono što, slušaju svoje srce, neka upišu šta, ono što žele, jer u principu ako ne upišu, moglo bi im se desiti da jednostavno budu nezainteresirani za taj posao koji zapravo budu radili, tako da to je najgore, cijeli život raditi neki posao koji ne voliš. Hvala vam puno. Evo, još za kraj, rekli smo što biste savjetovali učenicima, što biste savjetovali roditeljima? Pa evo, da razgovaraju svakako sa svojom djecom, što sam sigurna da i rade, i da imaju povjerenje u njih, da im daju to povjerenje, da odluka koju oni donesu je najpravija i da će upravo sa time oni ići kroz tu novost, dakle kroz tu srednju školu, i da budu podrška upravo tome. Evo. Eto, hvala vam puno. Evo, mislim, nadam se da smo barem malo pomogli ovim razgovorom budućim srednjoškolcima. Hvala vam puno što ste bili naši gosti u učionici. Hvala. A kamo dalje, pitaju se, dakle, mnogi osmaši. Uz uvijek dobrodošao savjet psihologa i učenika koji su sve to prošli, važno je raspitati se i u samim školama. Nedavno održana manifestacija u kampusu zasigurno je mnogima u tome pomogla. Pa pogledajmo. Predstavljanje srednjih škola i učeničkih domova Primorsko-goranske županije za brojne učenike završnih razreda osnovnih škola riješilo nedoumice oko nastavka obrazovanja. Ja ću vjerojatno u medicinsku školu Rijeka za sestru, a uglavnom mi se sviđa sve, ali stavit ću hoteljersku, gostiteljsku, prometnu, građevinsku. A šta bude? Da. Ali prvi izbor definitivno medicinska za sestru. Ja ću najvjerojatnije za arhitektonskog tehničara u građevinsku. I uzet ću drugi obzir, možda medicinsku ili tako nešto. Ja još ne znam gdje ću, tako da idem svugdje pa ću odlučiti još. Jel ti što privuklo pažnju za sada? Pa obrtnička i ne znam što još. 2320 učenika županijskih osnovnih škola dobilo je tako mogućnost na kampusu se upoznati sa različitim programima i aktivnostima srednjoškolskih ustanova. Da lakše dođu nekako do odgovora koji program i koju srednju školu upisati. Ovdje su većinom sve srednje škole, izuzev Gorskog kotara i otoka, i učenički domovi. Jedan od traženih programa već godinama je onaj gimnazijski. Veliki interes već dugi niz godina za našu školu. Svake godine se svi razredi popune već na prvom roku. 4 opća, jedan jezični, jedan matematički. Tako da, velika je navala na našu gimnaziju. I dok se gimnazije pune, pojedine škole muku muče s popunjavanjem kvota za deficitarna zanimanja. Mi upisujemo svake godine jako puno kuhara i slastičara, stvarno nemamo nikakvih problema, a konobari su nam malo posljednjih godina u padu. Učenici koji završe vašu školu imaju posao? Naravno, učenici koji god hoće i koji upišu našu školu sigurno imaju znanje da kad završe, da su mladi ljudi koje bi svako zaposlio. Prve prijave kandidata u Nacionalni informacijski sustav prijava i upisa u srednje škole započinju u ponedjeljak 27. svibnja iza 12 sati.
a mladi čuvari okoliša predstavili su se nedavno na Korzu. I to gotovim jelima napravljenim od nekonvencionalnih izvora iz prirode, te poslali poruku o brizi za planetu Zemlju. Planeta nam nije u najboljem stanju, poručuju mladi čuvari prirode. Puno se zagađuje i dosta ljudi ne mare o tome, ali vjerovatno će sve doći na svoje. A što moramo evo činiti, neku poruku? Čistiti okoliš i ne zagađivati i iskoristiti sve iz prirode. Ekocentar društva Naša djeca okupio je na natjecanju mlade čuvare prirode. Komisija je birala najbolje, no svi oni zaslužuju nagradu svojim zalaganjem za spas planete. Ovdje smo da podržimo ekologiju i kako možete vidjeti da se bavimo ekologijom. Imamo razne primjere od kadulje do motra do običnih ruža. To ste vi sami radili ili? Jesmo, to smo sve sami radili i pripremili zajedno sa profesoricom Biljanom Župan. Najveselija bila su djeca iz Čabra. Uz jela i suvenire predstavili su i glazbeni program svog kraja te uveselili šetače na Korzu. Došli predstaviti sa tradicionalnim suvenirima, u stvari suvenirima koje smo mi sami izradili na taj način da smo tijekom određenih nastavnih aktivnosti sakupljali ili šumske plodove, ili lišće, kestenje, orahe i tako dalje, te smo od toga nakon sušenja napravili određeni suvenir. Predstavili smo se evo sa jednom posebnom štrudlom od koprive, sira, borovnice i jabuke. Ubrali smo ljekovito bilje kao što je medvjeđi luk, te smo od njega napravili i sir sa medvjeđim lukom. Učenicima područne škole Plešce, kojih u školi sve zajedno ima 7, a 6 ih je došlo na Korzo, pridružio se i riječki gradonačelnik Vojko Obersnel. On je i obišao sve štandove na Korzu. Mi smo obišli štand učenika osnovne škole Jelenje Dražice. Napravili smo, imali smo određene začine, radili smo neke poslastice koje možete prevati. Dakle, to su sve iz prirode sastojci, evo, da. Čega? Lavanda, kopriva, teputac, maslačak i tako da. Radila sam krokete s majčevom dušicom i lavandom i tako sam isto napravila kiflice i juhu od šparoga. I je li to ukusno? Da. Povod smotri je obilježavanje Međunarodnog dana biološke raznolikosti i Nacionalnog dana zaštite prirode. A da bi osnovnoškolci imali još jedno zanimljivo i zabavno ljeto, potrudio se Dom mladih u Rijeci, osmislivši zanimljiv program radionica naziva Razigrano ljeto. A više o svemu reći će nam ravnatelj ustanove Goran Gračanin. Dobro večer. Dobro večer. Dakle, vaš Dom mladih je nadaleko poznat po zabavnom i kreativnom popunjavanju slobodnog vremena djece osnovnoškolskog uzrasta. Evo, izuzetak nije ni ovo ljeto. Šta ste nam pripremili? Pripremili smo 3 tjedna zabave. Ja se nadam da će svi uživati. Za svakog ima po nešto. 15 radionica ove godine, od kojih je čak 3 su besplatne. Tako da, evo, pozivam da sve one koji žele da se mogu još uvijek uključiti. Prijavnice su na našim web stranicama, tako da slobodno neka dođu. Pa evo, možda ukratko, koje sve radionice imamo na raspolaganju i da li možda ove godine ima kakvih noviteta? Pa noviteti su recimo rinovatori, imaju 2 čak radionice i to je besplatno i to je jako inače cijenjene i posjećene, tako da će i ovaj put to biti slučaj. Znači to je The Third Lab i The Third Lab animiranog filma. Znači izrada animiranog filma i od ideje do proizvoda radionice koje financira inače grad Rijeka, odjel za poduzetništvo i koje idu kroz cijelu godinu, ali imamo i vikend u Staroj Sušici, imamo i ove koje će se odigravati preko ljeta. Dakle, te 2 radionice su besplatne, je li tako? Da, da. Ima u njima još uvijek mjesta? Pa, slabo. Slabo, znači, treba požuriti. Treba požuriti. Mislim da je ovaj Third Lab popunjen već. Danas sam nešto provjeravao, bilo još 1-2 mjesta, mislim da je to sad do ovog doba već popunjeno, ali evo, neka se ljudi prijave pa će možda uspjeti nešto od toga. Radionice traju inače koliko? 2 sata? Radionice traju 2 sata, znači od 9 do 11 je jedan ili od 11 do 1, ovisi koje. Znači imamo za različite dobne skupine, različite radionice i može se upisati najviše 2
Može se kombinirati, dakle. Može se kombinirati, da, najviše dvije. Evo, pa spomenimo neke od radionica. Dakle, informatika, 3D printeraj, modelari, robotika, video radionica, radio FM Doma mladih, plesna radionica Mića, rukotvornica, izrada nakita, glumačka radionica i biciklistička škola. I glazbeni laboratorij. I glazbeni, evo, to je, čak sam nešto uspjela i zaboraviti. Evo ga. I biciklistička škola. I biciklistička škola. Koje su ovako najpopularnije? Šta biste rekli? Pa ovako, ono što se popuni uvijek čim se otvori za građanstvo, znači otvore prijavnice, to je u pola sata se popune robotika. Prije svega se robotika popuni, to je jako velik interes. Onda za informatiku, tako da tu imamo jako su atraktivne, ostalo sve su atraktivne, ali ovaj, valjda ljudima posebno je dosta u trendu. Tako. Jer bila sam na vašim stranicama i vidjela sam kad su krenuli upisi u ponedjeljak i već su neke, da, već su neke, da, popunjene. Već su neke popunjene. Evo, to dovoljno govori zapravo o kvaliteti samih radionica kod vas. Kako, spomenuli ste prije biciklističku školu. Kako to izgleda? Vi imate neki poligon, jel' tako? Mi imamo poligon, po tome smo specifični u Hrvatskoj. Znači, mislim da je to jedini poligon tako dobro opremljen, tako velik, gdje djeca mogu učiti prometna pravila. To smo iskoristili za sve moguće prometne programe. Čak pod ovome imamo i za predškolce program koji je jako dobro prihvaćen i verificiran čak od ministarstva. Tako da pokušavamo što širu populaciju obuhvatiti tim programom. Jedan od tih programa je biciklistička škola, to financira županija. I evo, polaže se biciklistički ispit. U principu djeca koja su, znači, koja voze biciklu ne bi trebala to činiti bez vozačke. I onda djeci od petog razreda, peti, šesti razred, omogućavamo da polože taj biciklistički ispit da bi onda legalno mogli upravljati tim prometalom. Moramo naglasiti da je besplatna također ta radionica, jel' tako? Da. Ove druge se naplaćuju, dakle? Da, naplaćuju se, znači, 250 kuna ako je jedna i 400 kuna ako se uzmu dvije, s tim da je brat cesta i svako sljedeće dijete 25% popusta. Zanimljiva mi je ova radionica, evo meni možda zato jer sam ja tu ovako medijski angažirana, FM Doma mladih. Dakle, što, vi imate neki radio? Da, imamo radio. To bi od jeseni trebao biti redovni program. To vodi naš vanjski suradnik, Zdravko Tomić, koji inače ima i vodi i bend i individualne sate glazbe drži. Tako da ovo je jedna od stvari gdje će se djeca, mladi moći okušati u DJ-iranju, u pravljenju radioemisija. Biti će na internetu, to je internet radio, znači nemamo svoju frekvenciju, to ipak je malo veća priča, ali imati ćemo na internetu mogućnost da se, znači, streama uživo i da ko želi čuje svoje dijete, recimo, ili kako mi to radimo, ako je nekakav vanjski, da vidi kako to izgleda. Dakle, prijave su već počele, neke radionice su popunjene, do kada ono traju? Ovako, znači, 17. lipnja do 5. srpnja traju radionice, a prijave traju do popunjenja, popunjenja kapaciteta. Interes je veliki koji uvijek? Interes je veliki. Evo, mislim da je još od ovoga svega, da su modelari još popunjeni. Da, prednost uvijek imaju, jel tako, oni redovni polaznici zapravo? Da, prednost, zato njih ne spominjem, jer redovne polaznike, znači, upisi za građanstvo počinju sad, ponedjeljak su počeli, a u petak su oni redovni koji su se mislili prijavili se i oni imaju prednost, da ih na neki način motiviramo zato što cijelu godinu polaze programe kod nas, da ovdje imaju prednost pri upisu. Naravno, isto plaćaju pod istim uvjetima. Evo, kad smo ih već spomenuli, možda riječ dvije za kraj o vašoj ustanovi, onako generalno, dakle, kako djelujete, evo, i tijekom godine, tijekom školske godine, dakle, kakve sve programe imate? Pa imamo uglavnom tri područja, znači jedno je STEM područje, drugo je kreativno umjetničko područje i treće su prometni programi, kao što sam naveo. Neću navoditi sve jer ih ukupno ima 28, ali kratko, znači, na STEM području je ta robotika, dronovi, znači može se čak i za starije naučiti upravljati dronovima i izgrađivati dronove, informatika, elektronika i tako dalje, sada ne navodim sve. Imamo, znači, kreativno područje, kreativno umjetničko, to je od likovnih radionica, tečajevi klavira, tečajevi gitare, kao što sam naveo, rock band, solfeggio, i imamo prometne programe gdje smo stvarno se trudimo obuhvatiti što više, tako da za sad imamo, znači, predškolu, osnovnu školu, imamo čak djecu s teškoćama, centar za odgoj i obrazovanje nam je isto suradnik, znači njihova djeca dolaze, eto, pokušavamo tu prometnu kulturu širiti pošto je bitno i spašava živote, a već imamo taj poligon pa i ljude koji jako kvalitetno to rade već 20 godina, tako da
u tom smjeru smo dosta se pokušavamo etablirati. I imamo naravno dvorac Stara Sušica. Evo, baš sam htjela spomenuti, dakle u dva objekta djelujete. Da, u dva objekta. Imamo dvorac Stara Sušica u kojoj u zadnje vrijeme je jako puno uloženo. Napravili smo novo igralište koje je po gabaritima za mali nogomet. Uskoro bi trebalo biti postavljeno dječje igralište. U planu ovo ljeto je poučna staza. Tako da upotpunimo ponudu, malo ćemo i estetski ga urediti, pošto dugo godina nije uređivan. Parketi će se urediti, stigao je novi sanitarni čvor. Tako da evo, za sve one koji su zainteresirani za školu u prirodi, da je blizu rijeke, ja se nadam da će neko iz riječkih škola i vrtića ovo čuti, pa gotovo roditelji. Smještaj je tamo sa polupansionom duplo povoljniji nego drugdje, tim više što grad Rijeka financira prijevoz. Znači, ne plaća se nikakav prijevoz, nego se isključivo smještaj. Eto, ja vam zahvaljujem što ste nam danas došli, što ste nam predstavili vaš program i eto, želim vam svu sreću i u daljnjem djelovanju. Hvala vam. A u sportskoj dvorani Kostrena održan je 9. državni susret Mate Pea specijalne olimpijade u kojoj sudjeluju djeca i mladi s poteškoćama u razvoju. Državni susret specijalne olimpijade i opet se pokazao kao pun pogodak za čak 250 sudionika s težim i teškim intelektualnim i motoričkim teškoćama, a koji su se natjecali u prilagođenim varijantama pojedinih sportova. Ima tu svega, kuglanja, nogometa, rukometa, odbojke, u stvari nemamo odbojku, imamo tenis, imamo hokej, imamo minigolf, imamo pikado, streličarstvo. I zapravo sve je napravljeno samo s jednim ciljem da djeca koja budu danas tu da uživaju, da budu sretni, zadovoljni, a onda smo i mi. Na specijalnu olimpijadu u organizaciji Centra za rehabilitaciju Fortica iz Kraljevice odazvalo se 20 ustanova iz Hrvatske, Slovenije te Bosne i Hercegovine. Kao dobar domaćin i ovog se puta pokazala općina Kostrena. U ime općine Kostrena izražavam veliko zadovoljstvo što smo ponovno domaćini i na samom početku, iako još natjecanje nije počelo, svim natjecateljima čestitam jer su samim dolaskom u Kostrenu, samim ulaskom u ovu dvoranu već postali veliki pobjednici. Korisnici brojnih ustanova prezentirali su svoje vještine najbolje što znaju i mogu. Ja sam Darko Tadrenove, imam 31 godinu. Ja boćan, svaku srijedu idem ponedjeljko na trening. Na kantridu i četvrtkom, ja sve to treniram. Mate Peili Motor Activities Training službeno je potvrđen program specijalne olimpijade, namijenjen osobama s najtežim stupnjem motoričkih i senzornih oštećenja, a koja ne mogu zadovoljiti precizna univerzalna pravila specijalne olimpijade. U postojećem školskom sustavu nije razvijen sustav za prepoznavanje darovitih učenika, niti postoji sustavni rad s njima. Rijeka će od sljedeće školske godine educirati nastavnike i profesore koji će raditi sa darovitom djecom. Najvažnije je prepoznati darovito dijete, a sljedeće školske godine takva testiranja vršit će educirani profesori i nastavnici riječkih osnovnih škola. Edukacija koja je zamišljena u trajanju od godinu dana, predviđeno je 10 modula, svaki modul traje 5 dana po 5 sati i zaista će biti intenzivno. Ono što je negdje zamišljeno je da iz svake škole bude predstavnik ili dva predstavnika, ovisno o tome kakvi su resursi unutar same škole i potrebe. To će omogućiti potpisan sporazum o edukaciji učitelja, stručnih suradnika i ravnatelja odgojno-obrazovnih ustanova grada Rijeke. U ovom slučaju se prije svega radi o dakle, našoj želji da na adekvatan način i u adekvatno vrijeme prepoznamo darovite učenike i da se tim darovitim učenicima pruži mogućnost da oni tu svoju darovitost iskažu. Potpisivanje sporazuma nastavak je suradnje sa Međunarodnim centrom za inovacije i obrazovanje iz Ulma, s kojim je prva ostvarila suradnju osnovna škola Milan Brozović iz Kastva.
Ja kao ravnateljica škole doista mogu svjedočiti da se do sada u hrvatskom školstvu premalo vodila briga o darovitima i zato ovo smatram velikim iskorakom za gradu Rijeku. Rijeku u prvom redu što će naši učitelji i stručni suradnici imati jedinstvenu priliku upoznati apsolutne autoritete na području darovitosti u svijetu sad. Vjerujem da će ovo biti jedan od najboljih projekata i da će se ostvariti vizija da Rijeka postane grad kulture i inovacija. Nadam se da ćemo se za jednu godinu ponovo sresti na promociji učitelja koji su završili edukaciju. Edukacija počinje početkom sljedeće školske godine. Projekt je vrijedan 200.000 kuna. A škola u Jelenju dobiti će novo ruho. Započeli su naime radovi na rekonstrukciji i na dogradnji škole. Gradit će se i nova školska dvorana, a sve bi trebalo biti gotovo 2021. godine. Time ćemo staviti i točku na kraj učionice. Hvala što ste bili s nama i lijep pozdrav. Dotrajala zgrada osnovne škole Jelenje Dražice od početka ove školske godine je prazna, učenici su preseljeni u zgradu na Donjem Jelenju i tako će biti sljedeće 3 godine dok ne budu završeni radovi. Osmašica Nika broji još nekoliko dana u osnovnoj školi i neće dočekati nove učionice i sportsku dvoranu, no sretna je zbog mlađih generacija. S obzirom da smo svi mi, sad što smo 8. razred, odrasli u ovako lošim uvjetima, odnosno lošim uvjetima, nažalost u 2 zgrade, bilo nam je problemi teško, pogotovo sada kada je u 2 smjene i bilo je kiša, bilo je jako ružnog vremena kada se škola nažalost morala odgoditi zbog takvih situacija, kada nam je čak bilo i žao, tako da znam da će značiti mlađim uzrastima jer ipak škola je škola, koliko god ju ne volili, lijepo je biti u sigurnom. Učenici su prigodnom priredbom za uzvanike obilježili početak radova koji željno iščekuju godinama, a potom je položen kamen temeljac. Dobit ćemo vrlo funkcionalnu, visoko funkcionalnu školsku ustanovu koja će zapravo raditi u jednoj smjeni, a to nam je zapravo i najvažnije. Dobit ćemo novu školsku sportsku dvoranu, obzirom smo do sada imali dvoranu koja nije odgovarala pedagoškim standardima. Dobit ćemo knjižnicu, jedan multifunkcionalni prostor, dobit ćemo dovoljan broj učionica koje nam treba za redoviti izborni rad. Radove vrijedne 40 milijuna kuna sufinanciraju općina Jelenje i Primorsko-goranska županija. Najveći investicijski ciklus u našoj županiji upravo u školstvu. I ovo je jedan od vrijednih projekata. Djeca na Grominštine, ovdje Jelenja i Dražice su zaslužila novu školu jer ovo je bila dosta bila propuh. I dogovor je bio da se ovdje u Dražicama napravi nova škola jelenska, zapravo za cijelu općinu, sa svim sadržajima koje ima. Velik projekt, 40 milijuna kuna, županija tu većinski financira sa 60%. Ovo je najveća investicija u povijesti općine Jelenja, zadovoljen je načelnik Marčelja. S ovim projektom rješavamo problem školstva na području naše općine. Znači, 2 dislocirane zgrade, dolazi se u jednu zgradu, dolazi se u jednosmjenski rad, gradi se velika školska sportska dvorana. Znači, dižemo standard školstva naše području na razinu europskog, što su naši mještani evo i zaslužili. Osnovnu školu Jelenje Dražice pohađa 357 učenika u 19 razreda. Nastava je dugi niz godina bila organizirana na 2 lokacije, u Jelenju za učenike od 1. do 4. razreda te u Dražicama od 5. do 8. Za 3 godine svi će se naći pod istim krovom škole u Dražicama.